Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme doču Herod tetrarh za Isusa pa reče svojim slugama: To je Ivan Krstitelj. On uskrsnu od mrtvih i zato čudesne sile djeluju u njemu. Herod doista bijaše uhitio Ivana, te ga svezana bacio u tamnicu zbog Herodijade, žene brata svoga Filipa. Jer Ivan mu govoraše: Ne smiješ je imati. Htjede ga ubiti, ali se bojao naroda, jer su ga smatrali prorokom. Na Herodov rođendan zaplesak či Herodijadina pred svima i svidje se Herodu. Zato se zakle dati joj što god zaište, a ona, nagovorena od matere, daj mi, reče, ovdje na pladnju glavu Ivana Krstitelja. Ražalosti se kralj, ali zbog zakletve i sustolnika zapovjedi da se dade. Posla odrubiti glavu Ivanu u tamnici i donješe glavu njegovu na pladnju, dadoše djevojci, a ona je od nje materi, a učenici njegovi dođu, uzmu njegovo tijelo i pokopaju ga, pa odu i jave Isusu. Hvaljen Isus i Marija, dragi podsmo vaši, braće i sestre. U današnjem evanđelju Matej nam opisuje proces koji je doveo do smrti Ivana. No zanimljivo, a da je Herod čuo za Isusa, mislio je da je Ivan. Što više, Herod je čak vjerovao u Ivanovu srsnuće. S druge strane, imamo či Herodijade koja je plešući zadivila Heroda i na taj način dovela do teške situacije za Ivana. Ono što je zanimljivo u današnjem evanđelju jest da vjera uvijek od nas traži da odaberemo. Da se odlučimo što i na koji način želimo živjeti. Vidimo da to nije bio, odnosno da je to bio slučaj u životu ovo dvoje likova, Herodijadine čeri i samo kralja. Herod je rado slušao Ivana, poštivao je, zaista je želio prihvatiti ono što je Ivan učio, no odbacio je Ivanove riječi zbog mnoštva, zbog drugih ljudi. S druge strane, čiji Herodijade ni sama nije znala što želi u svome životu. Stoga je njezina majka na onu želju koja joj se ispunila, zapravo odlučila umjesto njezine čeri. Braći i sestre, vjerujem da se često puta možemo naći u sličnim životnim situacijama. No u tim trenucima molimo Gospodina da nam dade onu Ivanovu odvažnost, da nam dade onu Ivanovu vjeru, da odaberemo zaista uvijek onaj pravi put. Put koji nas vodi prema istini i put koji nas vodi u vječni život. Amen.